Danas ćemo ljudi pričati o velikom padu marketa u EA Sports FC Mobile koji će se desiti sutra i u narednim danima i naravno reći ću i zašto će se to desiti. Ukoliko želite možete me zapratiti na Instagram ili se pridružite Discord serveru, linkovi su vam dole u opisu videa. Pa da krenemo, znači ljudi, prvo ovdje što imamo je novi exchange. Ja naravno da smanjim pošto ovaj zvuk ometa, uglavnom kad odete na rivalse, imate ovdje exchange 90 do 95 overall igrača, ja sam taj exchange odradio i naravno tim igračima 90 do 95 je već malo pala cijena, ali nije ništa pretjerano. Realno svima je dostupan ovaj exchange, tako da mislim da će i dalje cijena biti niska tim igračima, odnosno igračima 90 do 95 dok ovaj exchange ne ode. Također ovdje imamo exchange i za Mitrovića, ovo isto trebate odraditi jer možete dobiti 60 ovih Red Rivals tokena koji su nam značajni za Maldinija ili za Netija ukoliko ih budete koristili da ih konvertujete u plave tokene. Također što sam htio reći ljudi, uglavnom znači to je to što se tiče ovog exchange, što se tiče 90-95 overall igrača. Sutra će također biti još jedan pad marketa, ali će se desiti za igrače do 94 overall. Od 70 i nekog overalla pa do 94-95 overalla. Razlog tome je zato što kad ovdje odete na play, na Division Rivals, kao što vidite Division Rivalsi se resetuju za manje od 1 dan. To jest Division Rivalsi će se resetovati nekad oko 4 sata sutra, popodne naravno. Znači 16.00 otprilike će se resetovati ovaj Division Rivals i zavisno od vašeg ranka ćete dobiti nagrade. Evo na primjer, ja sam ovdje Legendary Trica na Versus Attacku, ja ću dobiti 4.500 visivih pojena koje mogu koristiti u storu i dobit ću 80 do 89 overall igrača. Tako da dosta će pasti cijena za ovih igrača. Također tu se mogu dobiti još 82 do 91, 84 do 92 i mogu se dobiti 85 do 94 overall igrače. Tako da možete očekivati da će pasti cijena svim ovim ovdje igračima, neće možda mnogo nekim pasti, ali nekih sa kojih se dosta budu dobijali će pasti cijena. To su uglavnom odnosi na igrača od 75 do 80, možda 89 overalla. Također isto i sa head to headom, isto je i sa manager modom, znači sve zavisi naravno od vašeg ranka kakve ćete nagrade dobiti. Također ljudi, ovdje u storu će se updateovati ovaj ovdje Division Rivals, to jest ove nagrade, tako da će biti veći overall ovih nagrada, odnosno ovih kartica, tako na primjer 180 do 94 neće biti taj, nego će biti možda 85 do 95, na primjer, ovo je čisto dajem primjer, nemamo još ništa potvrđeno vezano za njihov upgrade, tako će biti za sve ove nagrade za igrače. Uglavnom trenutno cijene igrača možemo reći i nisu niske, ali sutra će biti dosta niske, tako da moja preporuka je da se sutra uloži u neke igrače, vjerovatno će uložiti u neke igrače, vidjet će još koje bude bilo poželjno ulaga. Trenutno imam 120 miliona coinsa, prodao sam sve svoje igrače bukvalno da bi zaradio te coinsa, jer sutra će se desiti taj pad gdje će vjerovatno ponovo sutra uzeti određene igrače, vidjet ću koje tačno koje mi je najbolje uzeti i preprodat ću ih dok im se malo digne cijena. Cijena će se uglavnom ovim Division Rivalsima dići kroz dan, dva odmah na istu cijenu koja je trenutna, tako da ljudi ne treba puno čekati, jer realno cijena će im se dosta brzo dići, tako je bilo svaki put do sad. Ovo je čisto bilo informativno, malo kraći video gdje sam želio da vas obavijestim velikom padu marketa i o tome što će ja sutra vratiti nakon što taj market padne, nakon što padnu cijene igračima. Kao što vidite, ja sam sve igrače prodao iz ekipe i trenutno moja ekipa ovako izgleda, full je untradeable ekipa, odnosno sve su igrači bukvalno ili najslabiji overall ili su igrači koji se bukvalno ne mogu prodati na marketu, tako će ostati dok sutra ne padnu cijene. Možda istro napravim tim, ali vjerovatno ću prije toga uložiti jer realno mogu sutra izvući pofino coinsa, neka izvuče milion profita po igraču, može se dosta coinsa izvući na osnovu toga. Tako da ljudi, još jednom ću vas upozoriti, nemojte trošiti ove Division Rivals, ove sive pojene, zato što će sutra doći novi update, odnosno ne mora znači da će sutra doći, ali će doći u narednim danima. Tu imamo potvrdu od EA Sports FC Mobile admina gdje su rekli da će se
overall svim ovim ovdje igračima podići, ne znamo za tačno koliko, ali su nam to obećali, tako da čuvajte ove ovdje sive pojene par dana, naredni, dok se overall ovih ovdje igrača ne podigne. Glavno je to bilo to što se tiče ovog videa, ukoliko vam se svidio bacite like, subscribe i komentirajte, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!